Dragi gledateljice i dragi gledatelji Mreže TV Zagreb, lijepi vam pozdrav, dobar dan i dobrodošli u još jedno izdanje emisije 365 dana za vas. Vjerujem da me već dobro poznato da se ova emisija bavi radom podružnica Zagrebačkog holdinga, bavi se projektima koji su u tijeku, projektima koji se planiraju, ali govori također i o projektima koji su do sada već realizirani, no isto tako osvrće se i na probleme sa kojima se Zagrebački holding suočava. Zadovoljstvo mi je pozdraviti mog današnjeg gosta, voditelja podružnice Zagrebačkog holdinga Zrinjevac, gospodina Igora Toljana. Gospodine Toljan, dobar vam dan, lijepi pozdrav. Dobro nam došli još jednom u emisiju. Dobar dan vama, gledateljima TV Mreže i svima koji vole i prate događanje u gradu Zagrebu. Dakle, ima uvijek aktualnosti. Mislim da koliko god puta da se nađemo, nešto ćemo iznjedriti novog i otkriti našim sugrađanima, vašim gledateljima, dobrim ljudima, dragim ljudima grada Zagreba, neke novitete, planove, pa i realizirane projekte u međuvremenu. Dakle, Grad Zagreb živi, tu se stalno nešto događa i uvijek ima materijala. Da vas osobno, dakle, to predstavimo, 30 godina ste zapravo zaposlenik, djelatnik Zrinjevca, možemo zaista reći da ste ono veteran i da ste praktički cijeli svoj radni vijek to proveli u Zrinjevcu. Da, ne znam koliko je to pohvalno, ali vrijeme brzo ide. Dakle, davne 90. sam se zaposlio kao pripravnik diplomiran inženjer šumarstva, tada bez posla, zaposlio se u Zrinjevcu i evo, do dana današnjeg u djelatnosti, u struci, bez nekih velikih, nisam mijenjao poduzeća su se mijenjala, bio je tada Zrinjevac d.o.o., prvo javno poduzeće Zrinjevac, pa Zrinjevac d.o.o. i danas Zrinjevac sastavnica Zagrebačkog holdinga d.o.o. Tako da ja u svemu tome sa dosta svojih suradnika, nekoliko njih čak iz moje generacije, vrlo malo starijih, već sad ono, od djece postali ozbiljni starci. Dakle, kao što možemo reći, zaista malo je osoba koja bi bila kompetentnije za razgovor upravo o našoj današnjoj temi, a to je podružnica Zrinjevca. Za početak, možete li nešto o općim podacima o vašoj podružnici? Pa, evo kažem, drago mi je uvijek predstaviti to naše Zagrebačko zelenilo. Ja znam to reći paušalno, ali to je vrlo točno. Dakle, Zrinjevac je Zagrebačka vrtlarija i mi se danas staramo o 1250 hektara Zagrebačkog javnog zelenila, što je ogromna površina. Da je samo u jednoj plohi, to bi bilo nepregledno, a ovako rascjepkano od Cetinskog Kraljevca do Podsuseda i od Podsljemena do granice s Velikom Goricom, Dragonošca, Lipnice i tih nekih malih mjestašaca koje smo mi radeći sve upoznali. Ja znam reći kad bi poznavao bilo koje drugo mjesto na kugli zemaljskoj kao grad Zagreb, od svake uličice praktično i kućnih brojeva do zaseoka, puteljaka, ceste, svega, ne bi mi trebao GPS, ali naravno ovdje sam doma, ovdje živim dugi niz godina i radim taj posao, tako da od terenskog operativca, poslovođe, pa sve danas do čelnog čovjeka Zrinjevca. Danas se Zrinjevac zapošljava 812 zaposlenika, znači to je jedna ogromna brigada stručnjaka, kolegica i kolega, od toga 100-tinjak inženjera agronomske šumarske struke sa svim potrebnim djelatnostima koje naše sugrađane očekuju od jedne moderne i dobro organizirane vrtlarije, znači od proizvodnje biljnog materijala kompletnog za potrebe grada Zagreba, djelomično proizvodnje vrtne opreme, ali ne sve, naravno, materijali se mijenjaju, tehnologije idu naprijed, tako da nešto se nabavlja sa strane, ali recimo sve klupe, košarice, smeće, sve, to je sve proizvod naše bravarije i stolarije. Od proizvodnje travnog tepiha, sve ljetnice posađene u proljetno-ljetnom nasadu i jesensko-zimskom nasadu su naš proizvod. Sve to proizvedu vredne ruke naših vrtlara u proizvodnji i kasnije prirede i posade, evo što ćemo ovih dana doživjeti na površinu grada Zagreba, zamjenu tog zimskog cvjetnjaka, idemo sa proljetno-ljetnim nasadom uz sve ostale poslove koji su ovih dana, da kažem, podatak da grad Zagreb ima skoro 260 km drvoreda. To je kao odavde do Osijeka, skoro bi se moglo reći. Drvored. Dakle, to su ogromne količine biljnog materijala i posla. Znači, svako to stablo, svaka ta biljka treba svu njegu kroz svih 12 mjeseci u godini. Evo, trenutno smo završili i pri kraju smo sa proljetnim orazivanjem prihrane.
pripreme svih naših travnjaka i cvjetnjaka za proljeće, tako da u tom dijelu nemamo, ne znam, podatak da grad Zagreb ima 90 km živice koja se treba održavati u svim periodima. Zagreb, Varaždin, ajmo sad malo tu relaciju predstaviti. Pa evo, tako kažem, živica u toj nekoj relaciji. Evo, toga je jako puno, ali što je zanimljivo i pohvalno, Zeleno grada Zagreba se širi, znači mi svake godine povećavamo zelene površine, bez obzira na sve komentare, dobronamjerne ili možda neinformirane. Dakle, da se godišnje posadi od 1800 do 2500 stabala u godini. Prošle godine, vjerojatno COVID godina i manje je bilo projekata zbog sveg toga što se događalo, pa i potres je napravio svoj dio, nešto manje stabala posađeno, negdje oko 1800. Ali inače, već 2019. smo imali oko 3000 stabala novo posađenih, znači bez obzira nešto na sve ovo zelenilo što ste već spomenuli. Da, na sve ovo što postoji. Znači nešto se od zelenila naravno i izvadi iz zelenih površina, to je biljni materijal koji raste u urbanoj sredini koja nije potpuno prirodna i specifična za rast i razvoj. Pa dotraje, oboli, bude i bilo i vjetroizvala, vjetroloma, pa ponekad i ovi vlažni kasni snjegovi ili oni vrlo rani naprave neku svoju štetu, tako da to je sastavni dio života u gradu. Nešto ugine, neće, ali kažem, postoji jedno pravilo gradske uprave da na jedno izvađeno stablo je obaveza posaditi pet novih, tako da mi smo tu i puno brojniji u svemu tome. Ali kažem, i ovo što se izvadi sa zelenih površina od stabala, pa i od kostarave i živice i sve što je bio otpad, znači biološki otpad, već od tada kad sam se ja zaposlio, 1991. godine otvorena prva biokompostana u Jankomiru. Danas imamo dvije biokompostane, ta u Jankomiru je međuvremenu zatvorena jer je preblizu naseljenog područja. Znači, grad Zagreb kompostira kompletno biološki otpad sa javnih zelenih površina od 1991. godine, što je tako, jedan zanimljiv podatak uz sve ovo što se predbacuje i Evropska unija ovako, Evropska unija onako. Mislim da grad Zagreb po ovom pitanju je bio uz bok ili ispred mnogih država današnje Evropske unije. I slijedi trendove u svakom slučaju, slijedi trendove, možemo reći. Kažem, da bi moglo biti bolje u ostalom dijelu otpada, vjerojatno da, nisam u toj djelatnosti, pa ne mogu kao građanin reći da ja i moja obitelj recikliramo sve što možemo reciklirati i odvojeno prikupljamo. I trebali bi svi to slijediti. Od čuvanja naših zelenih površina, gdje bi mogao danima pričati o štetama, devastiranju, raznim oštećenjima koja su puno puta nepotrebna, uslijed nasilja, neprimjerenog ponašanja malog broja naših sugrađana, nažalost ili sreću, kojima još uvijek nije dovoljno ni trošenje njihove osobne energije ni u teretanama ni bilo gdje, nego još uvijek to moraju pokazati na neke od naprava koje će sutra ili za koji dan koristiti njegov mlađi brat, sestra, i osjećati se neugodno. Vandalizam nepotrebni, mogli bismo definitivno reći. Koji je štetan uz to i skup, jer to sve skupa treba popraviti, servisirati i privesti svrsi da se ti naši najmlađi sugrađani osjećaju potpuno sigurno i da se osjećaju onako kako je to zamišljeno i projektirano. Sami ste to spomenuli malo prije, proljetno uređivanje grada Zagreba. Evo, nažalost, vremenski uvjeti nam sad baš nisu idealni, mogli bismo reći. Šteta što nije onako vrijeme prije Uskrsa pravo proljetno. Da li se tu suočavate također sa određenim teškoćama s obzirom na vremenske uvjete, kakvi su? Pa ovo je, mislim, već unazad par godina je proljeće nepredvidivo. Dakle, imamo i snijeg čak, eto, ove po proljeće. Ove godine smo imali baš... temperature su nam došle i preko 20 stupnjeva, da bi onda oko Uskrsa i ovih zadnjih par dana padale i do ispod nule. A biljni materijal se probudio, znači biljke je teško organizirati da se ponaša kako bi mi htjeli ili kao mi, pa i mi sami se puno puta neprimjereno obučemo, pogledamo kroz prozor zraka sunca, odeš laganije odjeven i ne osjećaš se ugodno. Znači, a biljke, biljni materijal po tom pitanju je prepušten brizi nas, stručnjaka, naših sugrađana, ali puno puta su to iznenađenja koja znaju napraviti određene štete. Tako da, evo, svjedoci smo ovih dana i apela naših
sugrađana koji se bave voćarstvom i nekom biljnom proizvodnjom, osim ovog ukrasnog zelenila, koje je stradalo, evo, japanske trešnje i ovaj naš nasad koji cvate u rano proljeće je procvao. I ove niske temperature, ovi mrazovi, snijeg, naravno da su napravili štete. Nadamo se da ta šteta neće biti dugoročna, da će se taj biljni materijal oporaviti kao i ovih godina, ali u svakom slučaju jedno neugodno iznenađenje i za nas i za okolinu. Sami ste spomenuli, to je veličinu grada Zagreba, znači površine oko 600 kvadratnih kilometara, službeno oko 800 tisuća stanovnika. Dakle, posla uvijek ima, kao što ste rekli. Možete li malo predstaviti stanje radova po pitanju plana komunalnih aktivnosti po gradskim četvrtima? Da, mi već tradicionalno sa svih 17 gradskih četvrti kontaktiramo putem Ureda za mjesnu samoupravu, koji prikuplja, znači to bi bila jedna aktivna suradnja naših sugrađana sa preko prve institucije koje su mjesni odbori, pa Vijeće gradske četvrti, dakle do ureda. Sve podružnice Zagrebačkog holdinga koje su uključene u komunalni sustav grada Zagreba, znači od vodovoda, odvodnje, Zagrebačkih cesta, Čistoće, Zrinjevca, pa i nekih manjih, ali ovo su recimo najbitnije naše tržnice i tako. Prikupljamo potrebe naših sugrađana na taj način, one se kao takve filtriraju, puno toga se i proširi od onoga što je traženo s obzirom na mogućnosti po pitanju teritorijalne površine, financijskih mogućnosti, i evo mi smo trenutno na jedno 50-ak lokacija prisutnih sa novo uređenim površinom, nešto sanacija sitno, i kažem uglavnom po nekim željama, prijedlozima naših sugrađana uređuju se nove površine, nova dječja igrališta. U zadnje vrijeme je dosta veliki trend tih parkova za boravak kućnih ljubimaca, koji su se isto pokazali kao takvi. I posebno ograđeni. Ograđeni, opremljeni. I to naši sugrađani sa svojim kućnim ljubimcima vrlo rado posjećuju. Nemamo nekih posebnih pritužbi, iako uvijek ima prijedloga, dajte vodu, dajte odvodnju i tako, ali kažem, sve je to skupa izvodivo, ali bitna je taj dosluh i uopće ta komunikacija sa korisnicima, jer puno puta i naši stručnjaci, perivani arhitekti koji to sve skupa stave na papir, pretoče onu želju i potrebu prvobitnu i naprave određene projekte i planove, puno puta ih se može usmjeriti sa onim konkretnim detaljom korisnika, i onda na taj način pokušavamo kod sljedećeg projekta ili ako je moguće projekt u tijeku malo preobličiti, ali u pravilu su to manji zahvati, ali uvijek su se pokazali kao takvi korisni. Jel opet se sada zapravo moram vratiti na tu veličinu grada Zagreba, ali za svoju veličinu grad Zagreb zaista ima jako puno zelenih površina. Čak i možemo reći, što i nije slučaj u nekim europskim metropolama, ali u samom središtu grada recimo postoje zaista velike zelene površine u gradu Zagrebu, tako da vam i to ponekad, da li vam to predstavlja ponekad problem održavanja tih zelenih površina s obzirom na promet koji se tamo odvija, na ljude koji prolaze i tako? Pa to nam je naša redovna djelatnost, dakle tako smo organizirani, puno puta moramo pratiti bilo, znači život grada, jer naravno da u ranim jutarnjim satima odlasci na posao, takozvane špice, pokušavamo raditi negdje izvan prometnice i ovoga, a onda naravno da i te žile kucavice grada Zagreba, jednu Vukovarsku ulicu, pa ne znam, Držićevu aveniju i tako, to su sve vrlo prometne ulice, a imaju taj središnji zeleni pojas, lako je puno puta obraditi ono što je sa strane između pločnika i prometnice, ali ovdje je i tramvajski promet i automobilski promet. Otežava u svakom slučaju. Dosta otežava, ali kažem, za sada se to pokazalo. Evo, nedavno smo imali čak jednu nemirili slučaj povredu na radu na Mihaljevcu, gore nam je jedan djelatnik stradao. Nažalost. Ali, nažalost, evo, na sreću nije bilo to nešto opasno, lakše tjelesne povrede, ali kažem, događaju se, nažalost, i takvi nemili slučajevi. Evo, igrom, na sreću nisu česti i nema ih puno, ali evo, dogodilo se to prije 15. dana, kolega je doma na kućnoj njezi. Držimo palčeve da sve prođe u redu. I ovim putem njegov obitelj sluša, pozdravljam ga i zahvaljujem se na predanosti, ali kažem, evo, nikad previše ni opreza, ni pažnje, ni edukacije, ali kažem, 800 ljudi svaki dan na ulici,
Vjerojatnost postoji da će se uvijek nešto događati, ali evo, na sreću, uz sve naš trud i osiguravanje opreme za HTZ opreme i sve edukacije i polaganje određenih tih ispita za siguran rad i zaštitu na radu, pokušavamo to dovesti u situaciju da funkcionira i evo, mogu reći da imamo solidne rezultate. S obzirom na to također koliko su prisutne, nažalost, ta nesretna pandemija koronavirusa za koju se nadamo svi ono zdušno da će zaista uskoro postati stvar prošlosti, i s obzirom na štete prouzrokovane potresom u gradu Zagrebu, definitivno vjerujem da vam je otežan posao time. Međutim, isto tako vjerujem da se i trudite raditi dalje kao da se ništa zapravo nije dogodilo bez obzira na otežane uvjete. Rad. Da. To je, ajmo reći, cijela prošla godina nas je pogodila. U samom potresu, mi kao podružnica imali smo samo na jednoj od lokacija u Čretu, u upravnoj zgradi rasadnika, određenu štetu od srušenih dimnjaka. Na ostalim našim lokalitetima, evo, nismo, na sreću, ni staklenici nisu stradali, nije bilo nekih materijalnih šteta, ali sama epidemija, uz sve naše probleme koje imamo sa starošću naših kolegica i kolega uposlenika, radom koji obavljamo, znači to je rad na otvorenom, ljeti, vrućine, jesen, kiša, zimi, hladnoća, a praktično sezona traje svih 12 mjeseci u godini. Dogodilo nam se da smo imali dosta izostanaka, što zbog samoizolacija, što zbog i samih epidemioloških problema, znači zaraz. Da, među 800 ljudi zapravo to i ne treba biti čudno. Pa evo, na današnji dan nemamo tako strašan rezultat. Danas imamo 3 zaražena i nekih 5 djelatnika u samoizolaciji, što je na 800 uposlenika relativno dobar rezultat, ali možemo reći da se pridržavamo svih epidemioloških mjera i djelatnicima smo pružili ono, sve potrebno za određenu zaštitu i od same edukacije, a i posao je takav da nisu toliko u nekom ne smije trpiti bliskom posao, kontaktu, zapravo, pa se mogu jednostavno i sami pričuvati. Što se tiče samoga potresa, znamo da je jedno vrijeme, neposredno nakon potresa, bilo dozvoljeno parkiranje to na samom Zrinjevcu bez naplate, a s obzirom na površinu i zelenilo Zrinjevca, tu vam je definitivno, vjerujem, bio otežan posao održavanja. Pa, djelomično da, iako imamo razumijevanje za sugrađane koji žive u strogom centru grada, a kažem, svi smo vlasnici tih nesretnih limenih ljubimaca i pokušali im se izići u susret da sačuvaju malo te svoje automobile. I onda je gradska uprava dozvolila jedno vrijeme parkiranje tog voznog parka tamo. Malo nam je to bilo otežalo uvjete, ali u tom trenutku je bilo prioritetnih zadataka i stvari koje je trebalo tamo. Je to došlo do nekog predljetnog perioda kad se ta priča promijenila. Ljudima se osigurao siguran parking, ali imali smo mi zbog potresa masu drugih aktivnosti koje možda naši sugrađani ne prate toliko. Znači, podružnice Čistoća, Zagrebačke ceste, Zrinjevac su sudjelovali u čišćenju onih silnih količina šute i otpadnog materijala nakon čišćenja. I građevinskog materijala, i svega. Pa i glomaznog otpada, bilo je tu puno toga. Naši kolege iz Čistoće i ceste još i danas u tome sudjelovali. Mi smo nakon prve one velike akcije čišćenja građevinskog materijala i tog otpadnog građevinskog materijala prešli na pomoć našim sugrađanima tako što smo im prevozili onaj građevinski materijal na 4 gradske četvrti gdje se on dijelio za one hitne intervencije, popravke. Tako da mi smo, naši djelatnici i vozila su to razvozili na kućne adrese. Upravo se zato nadovezujem na to pitanje koje sam vam želio pitati. Vi ste ga evo načeli na neki način, a to je ta suradnja sa ostalim podružnicama Zagrebačkog holdinga. Znači, da bi vaša podružnica kvalitetno radila i ostale podružnice moraju kvalitetno raditi da bi sve prošlo bezbolno. Apsolutno, kažem. Pa to i je bit postojanja Zagrebačkog holdinga. Znači, jedna sprega i jedna kvalitetna suradnja svih nas koji smo u sustavu, pa i pridružena društva, znači jedinice koje su s vremenom izišle iz Zagrebačkog holdinga, ali mi svi skupa, zahvaljujući našoj upravi, surađujemo i pokušavamo sve radne zadatke obaviti maksimalno u toj nekoj svojoj suradnji i kvalitetnom pomaganju kako u voznom parku, u radnoj snazi, jer
nije svima u isto vrijeme neka baš ono full sezona, tako da onda pokušavamo jedni drugima izići u susret, ali kažem, ta suradnja je vrlo bitna i na njoj se uvijek može naprijeti nešto više. A suradnja sa građanima, o tome isto, dakle, možemo nekoliko riječi. Vjerujem da postoje razni upiti putem maila, telefona, tu je i call centar gdje građani, vjerujem, svakodnevno da mogu dobiti informacije koje ih zanimaju. Pa, po tom pitanju stvarno ne možemo reći, naši sugrađani su vrlo revni i prate ne samo rad Zrinjevca, nego kompletne priče Zagrebačkog holdinga, pa i gradske uprave, i mogu reći da nema dana, pa računajući vikende, da nema upita, primjedbi, pohvala, bude i pohvala čak, ali kažem, to je jedan onako dobar smjer, jer nas naši sugrađani puno puta podsjete, možda se nekad negdje nešto zaboravi, nešto ne napravi u skladu s očekivanjima naših sugrađana, a planirano. A to je dobro tako za suradnju u biti. I to je ta suradnja u kojoj mi pohvaljujemo i, kažem, apeliramo nikad previše, jer normalno da onaj neposredni korisnik neke površine sigurno s njom bolje vlada nego djelatnik koji jednom u 10 dana tamo se pojavi, odradi svoj posao i ide dalje. Bližimo se polagano, eto i kraj ove emisije, tako da sam za kraj ostavio jedno lijepo pitanje, kako bi ga nazvao. Bliži nam se novi Flora Art, izložba Flora Art u gradu Zagrebu. Možete li malo predstaviti eto Flora Art i reći nekoliko riječi o njemu? Vrlo rado i ne malo. Dakle, nadam se da ćemo se uklopiti u vrijeme. Dakle, evo, ove godine mi kao organizator, pa grad Zagreb i turistička zajednica grada Zagreba, presretni smo i radimo užurbano da to sve skupa uspije ove godine se održati. Znači, to je međunarodna izložba cvijeća koja se održava ove godine od 10. do 16. svibnja. Nadamo se da neće biti nekih katastrofičnih i bilo kakvih poteškoća po pitanju epidemije i da bi nas to moglo spriječiti. Znači, to je jedna izložba koja, evo, 55. puta prošle godine, nažalost, smo preskočili. U ratnom periodu nije bilo zastoja, izložba se održavala, znači ona je došla tamo 66. godine prvi puta kad se održala, bila je na Gornjem gradu skromno i za te tadašnje prigode organizirana u skladu s mogućnostima. Kasnije smo se spustili 90. godina na okoliš Bočarskog doma na Prisavlje i evo već 15 godina smo na Bundeku i mogu reći da je to jedan primjeren prostor za takvu manifestaciju. Prostor na kojem i naši izlagači, koje pozdravljam i pozivam da se i dalje odazivaju, a ima ih već dovoljan broj, dobar broj, ali ne kažem nikad previše, jer je prostor tako da može primiti. Naši posjetitelji, znači gosti grada Zagreba, naši sugrađani koji su rado viđeni na tom prostoru, sve je besplatno, ne naplaćuje se ulaz. I evo, veselimo se lijepom vremenu u tom periodu, jer je to jedan od bitnih preduvjeta za posjećenost. To je predizborno vrijeme, nadamo se da neće biti nekih velikih zaključavanja, manifestacija i toga, i da će naši sugrađani biti odgovorni, posjetitelji posjetiti, uživati skupa s nama koji to organiziramo i pokušavamo im tih dana tamo pokazati maksimalna dostignuća u ovoj vrtlariji i ovoj hortikulturi kojom se bavimo. Iskoristit ćemo eto sada i priliku da ih pozovemo. Eto, dragi gledatelji, ako ste čuli što je rekao gospodin Toljana, posjetite, naravno, uz pridržavanje svih epidemioloških mjera, i ove godine Flora Art na zagrebačkom Bundeku. Vjerujem da ćete uživati. Bližimo se polagano, eto, i kraju emisije. Gospodine Tolja, nekako nam je vrijeme proletilo, ali zaista vjerujem da li ste puno relevantnih podataka. I što drugo reći nego lijep hvala vam lijepo na gostovanju u našoj emisiji i želim vam puno sreće u budućnosti. Hvala lijepo vama, vašim suradnicima, našim sugrađanima. Ugodno veče i evo, veselimo se svim zajedničkim poduhvatima, pa i izložbi koja je ove godine od tog 10. do 16. svibnja, i nadamo se da će sve to skupa dobro proći, uspjeti, da ove poteškoće i problemi od zdravlja, potrese, svega ostati za nas, da ćemo to u ljepoti cvijeća, šarenilu, mirisima zaboraviti i preživjeti. Eto, zaista želim da tako bude. Hvala lijepo još jednom.
A hvala lijepo također i vama, drage gledateljice i dragi gledatelji, na pozornosti. Hvala što ste bili uz još jedno izdanje emisije 365 dana za vas. Novo druženje zakazujemo u istome terminu za točno tjedan dana. Ostanite dalje uz naš program. Do sljedećeg susreta. Lijepi pozdrav i doviđenja.